Hoće li početi nastava u drugom polugodištu u osnovnim školama u Hercegovačko-neretvanskoj županiji još je neizvjesno. Nezadovoljstvo prosvjetara raste. Iz vlade nema odgovora na njihov zahtjev za pregovorima o povećanju koeficijenata za 10%. Sindikalno članstvo u školama koje izvode nastavu na hrvatskom jeziku već se izjasnilo o daljnjim sindikalnim aktivnostima. Preko 95% se ljudi izjasnilo da će podržati sve aktivnosti sindikata koje budemo vodili i uključujući i generalni štrajk ako ne dođe do dogovora s vladom. Sindikalisti tvrde kako je prilikom pregovora o kolektivnom ugovoru vlada pristala na povećanje plaće kroz koeficijente. Pozivaju se na zaključak te članak 35 kolektivnog ugovora u kojem stoji da će se plaća povećavati kroz osnovicu i koeficijente. Zaključak uz kolektivni ugovor u kojem stoji utvrđivanje osnovice i koeficijenata, znači zaključak o utvrđivanju osnovice i koeficijenata za plate. I mi znamo da osnovicu donosi vlada, a koeficijente donosi u dogovoru sa sindikatima. Iz vlade Hercegovačko-neretvanske županije odgovaraju kako su uvažili zahtjeve sindikata i osigurali sredstva za naknade za prijevoz te za isplatu pravomoćnih sudskih presuda. Obavezali su se, kažu, kolektivnim ugovorom i na povećanje plaća od 5% kroz iduće 3 godine. Prosvjetari napominju kako se povećanje odnosi na sve korisnike proračuna. Zahtjev novi njihov koji teško možemo udovoljiti jeste povećanje koeficijenta. A što znači kolektivni ugovor? Potpisao si ga na 3 godine, treba ga poštovati ili ga napustiti. I nije isto 5% na 3000 maraka i na 926 maraka plaće koju mi imamo. Mi kažemo, evo i ponavljam još jednom, neka vlada umanji uposlenima u osnovnom obrazovanju osnovicu za 5%, ali neka nam se to da kroz koeficijente. Jer je to je i dogovarano i to je dogovoreno bilo. Povećanjem koeficijenata ističu izjednačile bi se plaće uposlenih u osnovnim i srednjim školama prema važećem zakonu o radu, što je uvaženo u drugim dijelovima federacije.